Jedan od najočekivanijih događaja ove godine za našu hrvatsku zajednicu predstavljao je posjet novoimenovane veleposlanice Republike Hrvatske našim krajevima. Želim vam dobrodošlicu u ovo naše zajedništvo, zato smo dali smo u ime zajedništvo da bude oznaka da živimo. Njezina ekscelencija Andreja Gustović-Ercegovac željela je da ovom prilikom bude u što bližem dodiru s našom zajednicom, te da kroz razgovor s ljudima osjeti puls i vibracije najstarije manjine hrvatske dijaspore. Tijekom posjeta veleposlanica je upoznala široki krug ljudi koji aktiviraju na kulturnim, obrazovnim, vjerskim i socijalnim područjima. U središnjem sjedištu zajedništva Hrvata u Rumunjskoj, u dvorani Amfiteatar, predstavnici karaševskih Hrvata iz općina Karaševo i Lupak poželjeli su dobrodošlicu uvaženim gostima iz Hrvatske. Prema tome, još jednom, gospođo, želimo vam dobrodošlicu, osjećajte se ovdje kao kod vas doma. Isto tako želio bih pozdraviti ovdje i gospodina Barišića, koji je predstavnik Ministarstva vanjskih poslova i to služba za nacionalne manjine van Hrvatske. Uz pomoć i matične zemlje ići ćemo dalje i očuvati naše korijene. Naše su korijene jako važna i skupocjena i dragocjena stvar. Drago mi je i čast mi je da sam ovdje s vama. Vidim da je toliko Hrvata, da je velika dvorana gotovo pretjesna. Osobito mi je drago da vas vidim u ovako velikom broju. Već smo posjetili nekoliko škola i to nam je osobito zadovoljstvo da vidimo da se hrvatski jezik uči od malih nogu, ali ono što nas impresionira i kolegu načelnika i mene, a to je da toliko stoljeća ste uspjeli sačuvati hrvatski jezik uz pomoć učitelja, uz pomoć svećenstva, uz pomoć roditelja, baka. Jedan od prioriteta koje sam postavila za svoj rad je svakako očuvanje hrvatskog jezika, očuvanje hrvatske kulture u Rumunjskoj i taj prioritet je svakako i odobrio Hrvatski sabor i zastupnici Hrvatskog sabora i vjerujte mi, kao što ćete čuti od našeg načelnika, puno se brine Hrvatska država za Hrvate u inozemstvu, ali planovi su da se brine i više. Predstoji u našim bilateralnim odnosima je da čekamo posjet predsjednika Hrvatske države Rumunjskoj. Vjerujemo da će se to dogoditi negdje na proljeće iduće godine, a kao što znate, jedna važna tema su Hrvati u Rumunjskoj. Petar Barišić, načelnik sam samostalne službe za Hrvate u inozemstvu i kulturu, Ministarstva vanjskih poslova. Moja domena rada ili briga je briga za Hrvate izvan Hrvatske. Republika Hrvatska je upravo donijela, usvojila strategiju odnosa Republike Hrvatske s Hrvatima izvan Republike Hrvatske i temeljem te strategije donešen je zakon. To je jedna potpuno nova platforma, to je jedna nova vizija odnosa prema Hrvatima izvan Hrvatske. Konceptualno je složena na način da se jačaju, štite prava i interesi Hrvata izvan Hrvatske i mi vam sad otvaramo još mogućnosti da svoju djecu šaljete na besplatno učenje hrvatskog jezika u Hrvatsku. Većinom se odnosi na studentsku populaciju, možda i viši razredi srednjih škola, znači oni mogu dobiti u Hrvatskoj na Filozofskom fakultetu dva semestra i da oni koji završe fakultet u Hrvatskoj, da se vrati u vašu zajednicu i podignu vašu razinu. To je nekakav koncept i mislim da je ispravan. Inače, kod sačinjavanja ove strategije izrade smo konzultirali sve hrvatske zajednice u svijetu, pa je i tako i prema vama išlo. U čast naših gostiju, ansambl Karaševska Zora pripremila je kratki folklorni program koji je obuhvatio jednu staru karaševsku popjevku i kratku izvedbu naših tradicionalnih plesova. Yeah.
U svom obilasku delegacija nije zaboravila crkvu. Katolička je crkva odigrala presudnu ulogu u očuvanju identiteta i obrani od asimilacije naše zajednice. U prekrasnoj crkvi Marijina Uznesenja iz Karaševa gosti su prihvatili župnik Đureć Katić i kapelan Đureć Patašan. Veleposlanici darivano je katrunca i torba, dio naše tradicionalne karaševske nošnje i jedna ispletena krunica. To će me baš sjećati. Kako se ovo lokalno zove? Torba. A ovo je katronca. Ovo je katronca. Ovo ćemo staviti unutra. Baš je lijepo. U Klokotiću primio je uvažene goste župnik Petar Dobra. Na ulazu najveće katoličke crkve iz Karaš-Severinske županije dočekali su i poželjeli dobrodošlicu nekoliko članova kulturno-umjetničkog društva Klokotić. Nakon što je župnik ispripovijedao kako je izgrađena crkva i radi čega se u Klokotiću slavi 2 puta kirvaj u godini, mladi su otpjevali na gorama jednu lijepu crkvenu pjesmu. Posjet našoj zajednici obuhvatio je i modernu Lupačku crkvu, gdje je župnik Marijan Tinkul održao svetu misu u čast naših uvaženih gostiju. Posebni interes delegacije izaslanstva sačinjavalo je školstvo i očuvanje hrvatskog jezika. Ovo je bila izuzetna prilika za novog ambasadora da procijeni u kakvim se uvjetima školuju naši učenici. Nekoliko pomagala ili udžbenika za ovu osnovnu školu. Tu ima neki CD, tako da vi evo znate da možete ovdje učiti iz hrvatskih udžbenika. Obišle su se sve škole i vrtići u svim selima gdje je koncentrirana hrvatska manjina. Riječ je o Jabalču, Karaševu, Nermiđu, Klokotiću, Ravniku, Vodniku i Lupaku. Strah od mogućnosti da se u skoroj budućnosti ne bude više hrvatskog jezika u nastavi povećao se nakon što je ukinut gimnazijalni ciklus osnovne škole Ravnik. Za uvođenje dvojezičnog sustava u ovoj školi Zajedništvo Hrvata vodio je pregovore s Rumunjskim ministarstvom prosvjete počevši od 2003. godine. Na sve zahtjeve spomenute ustanove nije se od tada dobio nikakav odgovor, a na samom početku ove školske godine donešena je odluka o premještanju gimnazijalnog ciklusa u osnovnu školu Lupak. Zatražili smo njezinoj ekscelenciji mišljenje o toj problematici. Bojim se da je to korak unazad. Korak unazad. Obično radimo na tome da proširujemo mogućnosti obrazovanja, a bojim se da je ovo sužavanje mogućnosti. Vidim da i roditelji i đaci nisu sretni s tom mogućnošću. Mi se nadamo da će se to popraviti na neki način. Vjerujemo da će i rumunjska država pomoći u tome. Mislim da trebamo očuvanje jezika i kulture u svojoj sredini je od krucijalne važnosti. I nastojat ćemo da se tako nešto ispravi, jer zatvaranje škola je nešto što nije dobro i mislim da trebamo raditi na otvaranju, a ne na zatvaranju. Pri kraju možete nam reći nekoliko riječi o sadašnjim bilateralnim odnosima između Republike Hrvatske i Rumunjske. Posljednje vrijeme se ti odnosi intenziviraju na raznim područjima. Završetkom hrvatskih pregovora s Europskom unijom mi postajemo također članica Europske unije. Tu dobivamo nove mogućnosti, otvaraju se fondovi, otvaraju se mogućnosti novih odnosa, postajemo partneri
Tako da ne samo da postajemo više susjedi, nego postajemo i pravi partneri u doslovnom smislu riječi. Imamo jednu novu strategiju unutar Europske unije, to je Dunavska strategija i Hrvatska je na Dunavu kao i Rumunjska. Mislim da će se tu otvoriti i neki novi odnosi. Mi smo neki dan imali visokog gosta na Dunavskoj strategiji. Vidim da je Rumunjskoj to jedan od prioriteta. Tako da mislim da će očuvanje hrvatskog jezika, kulture upravo temeljem odnosa u Europskoj uniji dobiti još više na važnosti. Očekujem da odnosi između Rumunjske i Hrvatske skoče za nekoliko stupnja. Evo, ja sam, mogu reći, impresioniran stanjem ove zajednice Hrvata ovdje u Karaševu, u Rumunjskoj. Obišao sam dosta zajednica, ali ovako jednu, evo kratko rečeno, sređenu zajednicu po svim razinama, po svim segmentima, skoro da nisam vidio. Evo, najbliže i slično su Hrvati u Mađarskoj, a ovo je sigurno jedna od sređenijih zajednica. Sad ja znam da svaka zajednica ima određeni i problema, ali mislim da ste vi našli šemu i logiku kako rješavati sve probleme zajednice i kako ovo učiniti još bolji i prikladniji za Hrvate koji žive ovdje u Karaševu. Njegove su priče učile me svemu, poštenim putem i